Poštovani naši gledatelji, evo krenuli smo za Austriju, pa da se vratimo malo i usput dok sačekamo naš avion. Malo smo prošetali Rivom da vidimo kakvog tu svijeta ima i sretnemo koga drugog nego Barba Šimu, ili tako? Barba Šime, kako ste, dobar dan. Dobri dan, hvala vam lipa. Dobrodošli u našu lipu Dalmaciju, odnosno tačnije u Split. Osjećajte se kada ste doma, jel? Kako je vrijeme u Splitu? A vrijeme u Splitu je već lipo, već imati, vjerujte mi, sunce ovdje grije od početka ožujka, a već se davno smo kupali u moru. Dođe li ko osim turista Barba Šime u Split, posjeti li vas ko iz vlade? Pa čujte, mi smo, kako da vam kažem, udaljeni od Zagreba, mi smo južno puno, pa slabo, ovako dođu kad trebaš pokupi glasove, a pojedini, vjerujte da ne trebaju ni dolaziti, jer evo u zadnje vrijeme imaš naši političara koji nas ramote u silome svitu, Tako da, ne volim ti ja politiku, samo nekad naletim, vidim neke gluposti koje rade neki naši političari, Dođe li predsjednik, ima li ga, ima li vilu ovdje, odmara li? A čujte, sad ste mi malo pokvarili dan, To je jedan čovjek koji sramoti lipu našu domovinu, To je jedini, ajde kažem, prisjednik koji je najviše zla nanija Hrvatskoj i hrvatskom narodu i u Hrvatskoj, a u cijelom svijetu gdje imaju Hrvati. U zadnje vrijeme, recimo, ne znam kako da kažem, više mi je on HDZ-o čovjek iz ratnog vremena nego što su HDZ-ovci bili, Čujte, evo, ne mogu ja ovdje lipo živim, u mirovini sam, ali ovo što čini u zadnje vrijeme prema domovini iz koje vi dolazite, Bosna i Hercegovina je jako lipa domovina. I ja ne kažem da ne treba možda malo poboljšati hrvatska prava unutar Bosne i Hercegovine, ali te gluposti koje vam valja, vjerujte da me sti da mogu propabi u more ovdje na Rivi, Pa zar on nije komunista, pardon, SDP-ovac? Pa to me iznenađuje i ja sam uvijek nagima na livu stranu kad je u pitanju politika i u bivšem sistemu, i u ovome, ali vjerujte, neću izaći na sljedeće izbore baš zbog njega i za mene je ta partija pala do dna. Ja ne znam ko njega savjetuje, bilo bi lijepo da mu na savjetu da malo posjeti čovjek ljekare. Ovo što je izgovorio prema Bosni i ovome bošnjačkom narodu kojeg ja ni u jednom momentu ne želim da branim, ali mislim da ovo je dotaklo dna. A da on ne ide po savjete u Rusiju, moj Barba Šime? Pa i to me puno nervira, znate. Znate, mi smo već u Europskoj uniji po lipi broj godina, ali evo trebamo sad da i uđemo u taj Schengen, ali kako je on krenio, on je više i Srbin i Rus nego Hrvat koji predstavlja Hrvate u našoj lipoj domovini. Dođe on u Bosnu, bilo je kad je Komšić izabran, bilo su Jorani, šta sad se desi? Pa ne znam, mislim, Komšić je, kad gledate politiku unutar Bosne, posebno Čoviću, on ti je kao ono kost u grlu, kako vi kažete u Bosni, ali dok je tako ustavno uređenje, ja ga plaho ne znam. Ali mislim da mogu kazati da se
u federaciji, jel tako se zove jedan entitet, ovi biraju dva člana, a u Republici Srpskoj jedan, i da se vamo bira Hrvat i Bošnjak, i sad ljudi moji, ja mislim da je on legalan, čak i legitiman. To je druga stvar što njega Čović i ovi njegova svita unutri te HDZ-ove svite ne podnose, ali mislim da je Čović na svom mjestu. On ti je prije svega, koliko ja vidim po njegovim nastupima, prvo je Bosanac, pa je onda tek Hrvat, pa ostalo i građani, ne li? I to je, ja mislim da je to ispravna politika. Pa šta Milanović misli o Plenkoviću ili Plenkoviću Milanoviću? Kako tu relacija stoji? A gledajte, ovi... Sad sam vam kazao, ovi, Milanović je kandidiran i on je ljevica SDP, jeli, a ovo zadnje ponašanje... On želi pokazati prema Plenkoviću da je on veći papa nego sam Plenković. Što znači da je veći HDZ-ovac ili nacionalista. Meni je, kad je u pitanju nastup politike, puno normalniji Plenković nego Milanović. Milanović ekstremno nastupa kao da se čovjek gubi, ne znam, mislim. Nisam pametan da to objasni, ne. A možda on to radi više zbog novih izbora Hrvatske, da dobije možda neki poena ko što radi naš političar u Bosni. A čujte, on... Većina Hrvatske ti je normalni ljudi. On tu samo može upaliti onu koju postaju od 90-ih godina dio hrvatskog naroda koji teži, ne znam, ajde da kažem, desničarstvu, ili ono... Anti Paveliću, ali neće to dobiti. Ja mislim da on ovdje gubi sam sa sobom, ne. To mu je velika greška i pokazat će vrijeme, e. Jesu ti, Barbaš, ime bio kad je bio rat u Bosni tu? Jesu dolazili Bosanci usput? Čujte, Bosanci su jako lipi ljudi, oni su ti prije rata radili tu u velikim brojevima, radili su čak i u... Ne postoji poduzeće koje nije rađeno, da li građevina, da li, ne znam, brodogradnja i tak to. Za mene su Bosanci jako lipi ljudi, opet kažem, da me ne bi neko krivo razumija da i brani, ne brani, ja govorim ono što sam doživija. I nemam ja primjedbu na Bosance, ovi, za mene su lipi ljudi, jel? Da imaju u njima pokoj ekstrem, sigurno ima, jel, ali u globalu, lipi su to ljudi. Malo bre, kad si govorio o Milanoviću, da te pitam, ima li krupne ribe u moru? Ha, čujte, ima. More ti je sa velikim životinjama, nema kakve, nema i sitne i krupne i svaki riba ima i levi i desni, svašta ima, e. Koji na kopnu? E, upravo si to dobro ugodio, e. A da mi reci, uvijek su pitali odakle riba smrdi. Ha, bit će da uvijek je od glave, ne može ići od repa, jel? Uglavnom sve smrdi od glave. Pa tako je to sigurno, to ko je napravio tu usporedbu, dobro je to učinio, jer uvijek je glava glavni krivac. Imaš neku poruku za Bosance i Hercegovce, Barbašine? Pa ja imam poruku, to je država koja je vikovima imala multietničnost, multikulturalnost i ne mogu jedni bez drugih, a tako je to, možda i Bog da, e. Da žive za svoju domovinu. Niko ne brani Hrvatima da smatraju i Hrvatsku svojom domovinom, tako i Srbima, ali mislim da im je najbolje da žive u Bosni svak na svome, da niko nekoga ne dira, ne uzima prava, ne ometa religijalna prava i tako. Tako će biti, što bi vi kazali, Bosanci, mirna Bosna. A reci mi, bilo Bosanaca, Bošnjaka, Muslimana, kako ih vi zovete, ili bilo u Domovinskom ratu? Je, bio je priličan broj Bošnjaka. I moram biti iskren, oni su lipo doprinijeli odbrani Hrvatske. Ovi. Zato ja se čudim Milanoviću, što je iz lijeve partije, da se ovako ponaša. Ja ću ovdje reći nešto što se možda neće svidit politici ni u Bosni, ni u Hrvatskoj. Jel?
uzajamno, kad pogledamo koliko se Bosna, ovaj dio goređe krajina, jel, uvučena, mislim da je tu obostrano bilo. U jednom momentu, tačno da nije bilo krajišničkih boraca, kako vi to zovete, jel, Hrvatska bi puno, puno teže doživjela ono što joj se spremalo 90-ih godina. Ali tako i kad ste vi krenili u oslobađanje u 94. i 5. godinama, morate priznati i naša vojska je tada imala Oluju i to je doprinilo tako obostrano i zato bi trebali obostrano nastupati i dalje. Ja sam očekivao od Hrvatske da će pomoći Bosni da ide ka evropskim i euroatlantskim integracijama. Pa čudi me politika Milanovića i evo, kazat ću javno da ne gubimo vrijeme. Jednostavno stidim se trenutno ko mi je predsjednik Lipe naše. Kad bi sad Milanović bio ovdje, evo da više ne zamaramo, šta bi mu porekao? Reka bi mu, podnesi ostavku, idi doma. Barba, Čime, hvala ti puno, želimo ti mirno more i da još dugo godina živi. Hvala i vama i ajde sada lipo da popijemo kavu, da malo popričamo. Hvala i vama lipa. Hvala ti, živio će. Živija.